Na red nam je došao zbor osnovne škole Antima Mihanovića iz Osijeka, a predstaviti će se s pjesmom Pjesmica Vječnica. Pjesmi je u glazbi Andreja Griglu. Zbor broji 30 članova, samo djetom na skupinicu na 14. vječnom festivalu u Đurđevcu. Solicica ove pjesmi je Klara Rukavina, a školski zbor zove se Mihanovići. Voditeljica zbora je Vesna Lončar, a solisti koji ćemo čuti su Klara Rukavina, Nina Majvić i Zita Vukšić. Predlažem da čujemo što su nam pripremili.